je jedan od rijetkih sačuvanih primjera urbanog razvoja isključivo unutar ranosrednjovjekovnih zidina. Nalazi se u centralnoj Istri i danas broji svega 20 stanovnika. Nosi status najmanjeg grada na svijetu, a svoj današnji izgled u osnovnim je konturama dobio već u srednjem vijeku, u 11. stoljeću. Tada je na ostacima stare utvrde sagrađen humski kaštel i zatim uz njega prvi niz kuća budućeg gradića. U to je vrijeme Istra pripadala Franačkom carstvu i u tom je sklopu 1040. godine postala zasebnom markom. Prema legendi, Hum je nastao kada je divovima gradeći gradove u dolini Mirne preostalo još malo kamenja. Po završetku posla odlučili su od preostalog kamenja izgraditi grad Hum. Zbog čestih prodora Mlečana i Turaka, grad je omeđen zidinama, te se u njega moglo ući isključivo kroz dvostruka gradska vrata ili propugnakul. Propugnakul je fortifikacijska građevina koja štiti ulaz ili pokriva slabe točke u obrambenom sustavu ulaza. Taj naziv se koristi od 14. do 16. stoljeća. Gradska vrata izgrađena su 1562. godine, o čemu svjedoči natpis na glagoljici. Župna crkva smještena je na trgu kao središtu gradskog i društvenog života koji se tu nalazi još iz doba Franačke vladavine u 11. stoljeću. To je župna crkva uznesenja Blažene Djevice Marije, poznatija pod nazivom Crkva Svetog Petra i Pavla. Izgrađena je na mjestu gdje je ranije stajala manja župna crkva iz 17. stoljeća i dijelom kaštel. Izgradnjom nove crkve, a zbog njene veličine, južni je gradski zid pomaknut prema van, tako da se zvonik kula našla unutar gradskih zidina. Na vrhu zvonik kule je obrambeno krunište, a unutar kruništa naknadno je umetnut piramidalni završetak. Osim što je služila za obranu gradskih vrata, zvonik kula je dala ulazu u grad reprezentativan karakter, a ujedno dominira i trgom. Gradska loža na trgu je mjesto koje je bilo središte društvenog života naselja, izgrađeno u 15. stoljeću za vrijeme mletačke vladavine. Tu su se donosile važne gradske odluke i to za kamenim stolom koji je služio kao stol za zasjedanje humskih vijećnika pod ložom. Na kamenom stolu uklesan je natpis na glagoljici koji bilježi vrijeme izrade stola, a glasi 1545. godina va vrime župana Grgura Baksića. Hum je jedan od rijetkih sačuvanih primjera urbanog razvoja isključivo unutar ranosrednjovjekovnih zidina. Gotovo 1000 godina od 11. stoljeća do danas u Humu se izvan gradskih zidina gotovo ništa nije gradilo. Naselje je ostalo unutar granica određenih već u ranom srednjem vijeku. Kada je 1412. godine Hum pripao Veneciji, dijelom su srušene njegove zidine. Ali su zbog opasnosti i nemira na granici sa austrijskim posjedima zidine obnovljene. Tako i danas na minijaturnom prostoru imaju sve značajke grada. Na humskom groblju van gradskih zidina nalazi se romanička crkva Svetog Jeronima iz 12. stoljeća, poznata po svojim freskama. Na triumfalnom luku je prizor navještenja, dok se na bočnim zidovima nalaze prikaz Kristove muke i pohođenje. Na zidu se nalaze i brojni glagoljski grafiti iz 13. i 14. stoljeća, a tu se nekad nalazio i oltarni triptih iz 1533. godine, dijelo majstora Antuna iz Padove. Humske freske jedinstveno su umjetničko djelo. Hum je danas spomen grad. Kroz povijest je u sukobima, pljačkaškim i ratnim pohodima često stradavao. Njegov je fortifikacijski sustav, uključivši i kaštel, više puta djelomice rušen i ponovno obnavljan. No uspio je odoljevati napadima kroz povijest, a danas predstavlja značajan spomenik i kao takav je neprocjenjivo bogatstvo hrvatske kulturne baštine.
Aleja glagoljaša, spomen obilježje glagoljašima i prvom slavenskom pismu glagoljici, čini seriju od 10 kamenih i jednog bakrenog spomenika, postavljenih između istarskih gradića Roča i Huma, u dužini od 7 km.